Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli. Gledate još jedno izdanje emisije Pusti me proći na Petom kanalu. Večeras u emisiji Pusti me proći gospođa Ruža Tomašić, predsjednica Hrvatske stranke prava, dr. Ante Starčević. Dakle, gospođa Tomašić, nekad omiljena saborska zastupnica, barem kad su u pitanju novinari koji su redovno pratili rad Hrvatskog sabora i aktivnosti zastupnika, odnosno zastupnica, a nakon određenog vremena nezadovoljna vlastitom politikom, odnosno politikom vlastite stranke, Hrvatske stranke prava i njenog predsjednika Ante Đapića, s istomišljenicima odlučila se osnovati Hrvatsku stranku prava, dr. Ante Starčević. Potom brojne aktivnosti na terenu, stranka djeluje, radi, gospođa Ruža Tomašić želi i jeste i dalje aktivna na hrvatskoj političkoj sceni. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa i pozdrav svim gledateljima. Najprije ovako, živite na Korčuli, inače i obitelje na otoku Korčuli. Kako je moguće voditi stranku s Korčule? Pa puno putovanja, puno se putuje, ali imam i dva zamjenika i četiri do predsjednika i svi smo zagrizli u to da napravimo ovu jednu najpošteniji i najbolji stranaka na hrvatskoj političkoj sceni, tako da nije teško kad se nešto hoće. Dobro, vrijeme će pokazati o toj najboljoj, najpoštenijoj političkoj opciji u političkoj areni na području Hrvatske, ali kakve su ove trajektne veze, imali onih problema, tipa izvlačite li se možda ponekad kad vam se ne da na toliki put, na nema veza, bura, jugo? To mislite one reklame? Ne, nikad se ne izvlačim, ne. Ja uvijek sve svoje obaveze shvaćam ozbiljno. Nekad ako znam da će biti jako loše vrijeme, možda da neće trajekt ići, onda idem autobusom koji ide iz Vele Luke, krene do Zagreba, to je 12 sati, onda idem autobusom okolo. Da, srećemo imamo mobitele, pa onda se može i mobilnim telefonima puno toga iskoordinirati. Pretpostavljam, kod vas uvijek vruća linija. Da, nema telefona, bilo bi jako teško. Dobro, mi inače imamo običaj u emisiji dati i našim gledateljima, građanima mogućnost da pitaju, postavljaju pitanja, komentiraju, pa ćemo tako i tijekom našeg razgovora isto tako u nekoliko situacija obratiti se njima, dati njima mogućnost da pomognu meni, a i postavi neko pitanje vama. No ja bih ipak naš razgovor započeo s onim što je sad bilo i jeste još uvijek aktualno. Dakle, to su bili predsjednički izbori, utrka za trećeg hrvatskog predsjednika. Javnosti je poznato, stranka i vi osobno dali ste podršku gospodinu Bandiću koji nije dobio povjerenje građana, omjer je 60:40, tako nešto, da ne budem sad kiruški precizan. Kako komentirate ovo što je odlučilo hrvatsko biračko tijelo, što je odabrala Hrvatska? Pa prvo da kažem, mi smo u prvom krugu rekli da svako glasuje po svojoj savjesti jer nismo imali svoga kandidata i onda su isto ljudi prigovarali kako to, pa mora stranka stati iza nekoga. Ako mi nemamo nikoga, a toliko je bilo ljudi na desnoj strani, da smo rekli jednostavno neka svako glasuje po svojoj savjesti, ali onda smo rekli da u drugom krugu da ćemo se očitovati. I mi smo odmah u drugom krugu održali riječi, mi smo se odmah očitovali. Jednostavan razlog, Milan Bandić je, iako je on u SDP-u, ali on je isto vjernik, drži se Boga, propagira ono isto čega mi stojimo, znači Bog, obitelj, domovina. A Josipović je agnostik, on je sam priznao da je agnostik. To već meni, mislim, kosi se s našim povjerenjem ili uvjerenjima. Tako da smo mi ipak odlučili podržati Bandića, ne zato što je on perfektan ili ima i on svoj mana, nije ni on Bogom dan, kako koje se kaže. Koje su njegove mane? Evo, možemo li sad kad je priča završena, pa kad dobra, znamo rezultate. Samo, mislim, nisam ni u njegovoj stranci, niti sam mu bliski prijatelj da mogu iznositi njegove mane, ali samo, ajmo reći ovako, nije mu pravaštvo prvo, ali nije bilo ni jednog drugoga. I opet kažem, on ima mane, ne možemo sad reći Bandić je perfektan, mi stojimo iza njega 100%, nije bilo bezuvjetno, ali on nam je bio povoljniji od ovoga. Da, dobro, ali koji su to objektivni nedostaci kad je u pitanju izabrani predsjednik, dakle profesor Ivo Josipović, zašto Hrvatska stranka prava i vi osobno znate šta, ne možete prihvatiti ovako, njega? U ovim danima treba netko, predsjednik države, mi sad pregovaramo, vodimo pregovore sa Europskom unijom, treba neko ko će, kako narod kaže, pokazati zube. U nas je do sada, mi smo svi imali i predsjednike i predsjednike vlada koji su jedva čekali da uslužno klimaju glavom Europskoj uniji i predstavnicima, što još možemo napraviti za vas. Pa se ja bojim da ne bi možda Ivo Josipović isto tako dobro, ajde, nema problema kad vi to tražite, pa mi ćemo to obaviti. Ja, daj Bože da me vrijeme demantira,
ali ja se sve bojim da će on isto biti na usluzi Europskoj uniji. Da. Kao iskusna političarka, kako ocjenjujete kampanje, stil kampanja, način vođenja? Je li bilo previše prljave igre? Pa bilo je, podmetanje, bilo je dosta ne samo prljave nadmetanje. Igre. Ma gledajte, u ovoj dobi recesije to je užasno puno novaca potrošeno. Po meni bi bilo puno bolje kad bi kandidati jednostavno ne bi imali ove plakate, ne bi lijepili okolo, nego možda bili na televiziji i jednostavno odgovarali su na pitanja. Nekakva, ali ne da se nekima dostave pitanja i odgovori unaprijed, nego jednostavno odgovarali na pitanja i jednostavno svako... Sučeljavanja. Sučeljavanja, ali ne, neka svako iznese svoj život ili neka novinari, ako znaju nešto i prljavo što je bilo, neka svako iznese svoje i onda se zna, znam čovjeka ili ženu ko je, što je i kakav je. Ja na računu njegovog prijašnjeg rada i ponašanja i svega, ja ću onda odlučiti, jer meni plakate zapravo ne znače ništa. Da, dobro, ali očito hrvatskim biračima znači i plakat, i radijski, televizijski oglas, novinski oglas. Pa dobro, valjda svako mora zaraditi nešto. Pa hvala Bogu, da, treba i mediji zaraditi, nemojte više tako toliko puno, pozivajući se na recesiju, pa onda, a gdje bi mediji bili? Pa dobro, ja mislim, ako mediji samo od toga žive, ne vjerujem baš da svake 4 godine ili 5 godina ili kad su već izbori samo od toga žive. Imamo ja lokalne, da... imamo predsjedničke, imamo parlamentarne, vjerujte, osim Hrvatske televizije, svi drugi mediji se vesele svakim novim izborima. Znači, da, onda bi mediji trebali biti jaki da izazovu izbore svako malo, jednom mjesečno ili jednom godišnje. Možda bi se i puno posla, možda bi puno cesta bilo izgrađeno i puno škola izgrađeno i možda puno, ne znam, donirano u puno domova i tako. Svaka promjena donese nešto novo. Da. Dobro. Imam jedan podatak, bili ste tjelohraniteljica, bili ste osobno angažirani u osiguranju predsjednika Tuđmana, ali jednim dijelom i predsjednika Mesića. Kakva su tu iskustva, što su tu točni podaci? Ovako, točno... Možda da i ovaj treći hrvatski predsjednik možda zatraži neke vaše savjete kad je u pitanju osiguranja. Točni podatak je kad je predsjednik Tuđman došao u Kanadu 90. u početkom 9. mjeseca. Ja sam organizirala osiguranje, ali zato što sam ja bila policajka, ja sam radila na osiguranju, ja sam već onda bila detective inspector i već sam radila na takvim osiguranjima. I onda je predsjednik Tuđman rekao, kad su mene predstavili njemu kako to da ja to radim, žena, ona sam rekla da je to moj posao, to je moje zanimanje. I onda je rekao, znate vi što, ja bi stvarno vas trebao u Hrvatskoj. I ja pitam zašto, kaže on, pa sad za Banske dvore osiguranje. Ja kažem njemu, ali gospodine predsjedniče, imate vi tamo policajaca koji su duže u policiji od mene i možda bolje znaju posao prema tamo, prema europskim standardima. Kaže on, da, ali kome sad vjerovati? Tako, glavno da je on sjedio sa mnom i nagovorio me i ja sam u 25 dana se spakovala, tražila neplaćeno u policiji. Iako sam imala kćer mi je bila godinu dana, sin 2, i onda sam došla u Hrvatsku. I sva sreća, suprug me podržao, a on je rekao, ne moraš ići, ipak si ti žena, majka, 2 male djece, imaš izgovor da ne možeš ići. Ja sam rekla, imam izgovor za svakoga, ali nemam za sebe. Jer ja od 74. nisam mogla doći u Hrvatsku.